Svjetsko prvenstvo je gotovo pred vratima, ali prije nego što se začuje prvi zvižduk, FIFA se već suočava s kontroverzama oko toga tko smije sudjelovati, tko smije ući i tko si može priuštiti biti tamo. Od iranske reprezentacije do somalske sutkinje kojoj je odbijen ulazak u SAD, pripreme za najveći nogometni turnir već oblikuje politika koja nadilazi teren. Alex Schloss izvještava. Nevjerojatno je, jer ne pomislite na nogomet. Mi koristimo riječ soccer, odnosno nogomet, zar ne? Ali ne pomislite na nogomet u ovoj zemlji. Svjetsko prvenstvo je gotovo stiglo, ali prije prvog zvižduka FIFA se već suočava s poznatim problemom, kontroverzama izvan terena. Jedna od žarišnih točaka je Iran. Prosvjednici, uključujući iransko-američke grupe i bivše igrače, pozivaju FIFA-u da potpuno izbaci Iran s turnira, optužujući Teheran da koristi nacionalnu momčad za prikrivanje represije kod kuće. FIFA nije poduzela korake da zabrani momčad, ali SAD su odlučile zabraniti članovima osoblja momčadi, koji su optuženi za povezanost s iranskim režimom, ulazak u zemlju zbog sigurnosnog rizika. Iranska momčad već je morala premjestiti svoju bazu iz SAD-a u Meksiko, zemlju suorganizatora. U drugom incidentu, somalski sudac Omar Abdul Hadir Artan trebao je postati prvi somalski sudac na svjetskom prvenstvu za muškarce, ali mu je odbijen ulazak u SAD, iako je FIFA tvrdila da ima valjanu vizu. SAD tvrdi da je zabranio ulazak Artanu, navodeći povezanost s terorističkim organizacijama. Naravno, također je nesretno ono što se dogodilo. Omaru, sucu iz Somalije. Ali opet ne kontroliramo sve. Pokušavamo, razgovarat ćemo, pričat ćemo, vidjet ćemo. Možda je ponekad dobro i samo, opustiti se, relaksirati se. Radimo na svemu. Pokušavamo sve riješiti. A tu su i cijene ulaznica, pri čemu navijači optužuju FIFA da je običnim navijačima onemogućila dolazak na turnir zbog previsokih cijena, dinamičkog određivanja cijena i naknada za preprodaju. Početna cijena je $60. To je tržište. Sve što sam ranije rekao, tržište je ovdje takvo kakvo jest. Ako ga prodate po nižoj cijeni, i opet, ovo je bio dio intenzivne i opsežne analize na ovom konkretnom tržištu. To bi prošlo, što je potpuno legalno u ovoj zemlji. Dok se timovi pripremaju za najveću sportsku pozornicu na svijetu, FIFA ponovno balansira između nogometa i politike. Ali u globalnom natjecanju, koje je toliko često obilježeno kontroverzama, kad turnir napokon počne, mnogi će navijači vjerojatno sve to jednostavno zanemariti. A za više informacija o ovome, uživo nam se javlja naš viši dopisnik iz SAD-a, Mike Wagenheim iz Washingtona. Svjetsko prvenstvo stalno služi kao pozornica za globalnu politiku i novac. Koliko to utječe na razgovore o svjetskom prvenstvu tamo u SAD-u? Znate, neka pitanja vanjske politike stvarno nisu bitna kada je riječ o svjetskom prvenstvu. Ako se sjećate, ovo je trebala biti zajednička inicijativa SAD-a, Kanade i Meksika, ujedinjeni napor Sjeverne Amerike da se ovo dovede na svjetsku pozornicu. Očito postoje velike napetosti u trgovini između SAD-a i njegovih dvaju susjeda na sjeveru i jugu. Ipak nitko na svjetskom prvenstvu ne govori o trgovinskim problemima. Ali kada dođete do drugih pitanja, svakako i do imigracije, kao što smo čuli, sa problemima sa vizama koje je imao somalski sudac, a s kojima su se suočili i neki navijači i dio pomoćnog osoblja. To svakako dovodi pitanje imigracije u SAD-u u širu raspravu ovdje kod kuće. Uz to, kada pogledate teme poput Irana, naravno pitanje Irana je trenutno u prvom planu. To je naslov svake vijesti ovdje. A zatim iranski tim koji je doletio ovdje i njihova priča o vlastitim problemima s vizama. I naravno, igranje u Sjedinjenim državama pod prijetnjom rata s tom istom zemljom. To je također dio razgovora ovdje u SAD-u. Nije to samo sportska priča. Ide dalje od toga. I naravno, kada se suočavate s inflacijom i globalnom situacijom s rastućim troškovima nafte i svega toga, da, to se osjeti i ovdje kod kuće kada govorite o cijenama prijevoza, hotelskim cijenama i sličnim stvarima. Pa hajdemo samo igrati nogomet, ali naravno ne možemo pobjeći ni od globalnog utjecaja ovih događaja. Tako je. Hvala, Mike Wagenheim.